Predstavnike gradske uprave djeca iz Gornje Ravske dočekala su recitacijom prazničnih pjesmica. U ime svojih školskih drugara i druge djece iz sela, na novogodišnjim poklonima se zahvalila Vedrana Šabić. Hvala za one koji su nam dali paketiće. Poklone za 30 mališana u ime gradske uprave uručio je Rade Aleksić, načelnik odsjeka za mjesne zajednice. On je naglasio da je ovo već treća godina kako gradska uprava ovim povodom posjećuje ovu djecu. Mislim da je vrlo, vrlo dobro što gradska uprava prepoznaje ovakve sredine koje su udaljene iz grada. Evo vidite ova danas djeca i njihovu razdragonost, njihovo veselje, 30 djece i 30 paketića. Mislim da je to jedan dobar znak i saradnje i grada i gradske uprave i podrške ovoj mjesnoj zajednici, djeci, najbitnije djeci, jer to zaista ta mladost, to je najbitniji dio našeg društva. Područno odjeljenje osnovne škole Mladen Stojanović Ljubija u ovom mjestu pohađa 6 djece, a njihova učiteljica Tanja Railić izrazila je nadu da će i naredne generacije djece iz Gornje Ravske dobijati ove paketiće. Nekako smo udaljeni od grada, tako da nam je ovo malo jako puno znači. Učenici su se jako obradovali svemu tome, a ove posebno su bili, ove radosni kad su čuli da će neko čak i doći iz gradske uprave. Tako da oni su jako srećni i drago mi je što su uljepšali na neki način ove novogodišnje praznike učenicima. Nadamo se da će se ova tradicija i nastaviti. Ovom prilikom 6 đaka dobilo je svoje knjižice koje svjedoče o njihovom dobrom uspjehu u ovom polugodištu. Iz ovog sela stigla je i novogodišnja čestitka svoj djeci Prijedora. Sretna nova godina!